Poštovane dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na proglašenje najljepše marke Hrvatske pošte Mostar 2013. godine i izvlačenje dobitnika nagradnog putovanja u Dubrovnik koje sponzorira putnička agencija Fortuna Tours. U ime Hrvatske pošte Mostar posebno pozdravljam autore nagrađenih maraka, predstavnicu Fortuna Toursa gospođu Anisu Fajić te predstavnike medija. Ovo je prvi izbor najljepše poštanske marke Hrvatske pošte Mostar i moramo naglasiti da su sve marke koje su sudjelovale u ovom izboru izdane u jubilarnoj 2013. godini u kojoj obilježavamo 20. obljetnicu naše prve marke. Prva marka, sakralni spomenici Herceg Bosne i Međugorje, izdana je 12. svibnja 1993. 20 godina poslije imamo izdano više od 400 poštanskih maraka različite tematike na kojima su zabilježene razne svjetske i domaće obljetnice, kulturni i povijesni događaji, blagdani, ljepote mitova, biljnog i životinjskog svijeta te mnoge druge zanimljive teme. Marke Hrvatske pošte Mostar nalaze se u filatelističkim kolekcijama širom svijeta, a danas imamo i prvu marku s titulom najljepše po izboru domaće i međunarodne javnosti. U 2013. godini izdane su 23 poštanske marke, a o najljepšoj su odlučili glasovi pristigli na glasačkim listićima u Hrvatsku poštu Mostar. Glasački listići bili su dostupni u vidu letaka, a također su se mogle preuzeti na našoj web stranici. Osim proglašenja najljepše marke, danas ćemo izvući imena 10 sretnih dobitnika lijepih nagrada. U Hrvatsku poštu Mostar pristigla su 523 glasačka listića, a nakon prebrojavanja glasova došli smo i do pobjedničke marke. Za najljepšu marku Hrvatske pošte Mostar izabrana je marka Međugorje 2013. godine autora Vijeke Lučića. Sada ću zamoliti direktoricu, predsjednicu uprave Hrvatske pošte Mostar, gospođu Sanju Sabić, da gospodinu Vijeki Lučiću uruči priznanje i prigodan dar. Vijeko, izvolite. Po broju pristiglih glasova drugo mjesto dijele dvije marke. 200. obljetnica rođenja Giuseppea Verdija, autor Manlio Napoli, i Svjetski dan vatrogasaca, autor Tvrtko Bojić. Molim gospođu Sabić da uruči priznanje za osvojeno drugo mjesto gospodinu Napoli, a priznanje gospodinu Bojiću, koji nažalost danas nije mogao biti s nama, bit će uručeno naknadno. Treće mjesto osvojila je poštanska marka Flora 2013. Koščela, autor Dinko Rajić. Molim gospođu Savić da uruči priznanje gospodinu Rajiću.